Prvi put u Bosni i Hercegovini, prvi put u Evropi, jedan čovjek će od sutra postati šef i izvršne i zakonodavne vlasti u Bosni i Hercegovini. Denis Zvizdić, predsjedavajući Vijeća ministara BiH, od sutra sistemom rotacije postaje i predsjedavajući Zastupničkog doma državnog parlamenta. Nije to postao svojom krivicom, već zbog zakočenih procesa formiranja novog saziva Vijeća ministara. A Vijeće ministara već 10 mjeseci nije formirano zbog političkih uvjetovanja. Stranke okupljene oko HNS-a žele izmjenu izbornog zakona koji bi omogućio HDZ-u i strankama sa hrvatskim predznakom da uvijek imaju svog člana predsjedništva BiH. SDA insistira na jačanju države i puta ka NATO-u, od čega se diže kosa na glavi SNSD-u. Sistemom rotacije utvrđenim u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, naredne 4 godine predsjedavajući Vijeća ministara treba biti iz reda srpskog naroda. No Zoran Tegeltija kao prijedlog SNSD-a neće dobiti saglasnost članova predsjedništva BiH, Šefika Džaferovića i predsjedavajućeg Željka Komšića za mandatara sve dok Vijeće ministara BiH ne usvoji prvi godišnji nacionalni plan za NATO. I začarani krug se nastavlja. Denis Zvizdić formalno, pravno i zakonski i nakon 10 mjeseci obnaša funkciju prvog čovjeka izvršne vlasti. Sistemom rotacije u Državnom zastupničkom domu, nakon predsjedavanja Borjane Krišto u prvih 8 mjeseci, Denis Zvizdić će, ni kriv ni dužan, postati prvi političar koji će biti šef i izvršne i zakonodavne vlasti. Kada ne bi obnašao tu funkciju, u stvari ja bi prekršio zakon. Dakle, ja želim uvijek da se vladam u skladu sa zakonom, važećim zakonima, poštujem vladavinu zakona i sve dok je to tako, ponašat ću se u skladu sa onim mogućnostima koje dozvoljava izborni zakon. Ponajmanje svojom krivicom, Zvizdić se našao u ovako apsurdnoj situaciji. Posebno političari iz BiH entiteta RS bili su glasni s optužbama na račun Zvizdića. Tvrde, krši izborni zakon. Nije Zvizdić ostao dužan na prozivke. Njegove tvrdnje potkrepljene su članom 1.8 stav 4 izbornog zakona BiH. Nespojivo je istovremeno vršenje ovih funkcija s vršenjem funkcija u izvršnim organima vlasti, osim u periodu dok se ne konstituiraju izvršni organi vlasti izabrani na redovnim izborima u istom izbornom ciklusu. Za ovu situaciju Zvizdić jasno vidi rješenje problema. Za to postoji vrlo jednostavno rješenje o kojem smo pričali prošli put. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine pošalje ime mandatara i riješili smo sva pitanja koja imaju veze i sa vašim pitanjem i sa imenovanjem novog vijeća ministara. Veća politička odgovornost prema građanima i državi političkih aktera jedan je od razloga stanja u kojem se društvo nalazi, kaže profesor prava Omer Ibrahimagić. Pravno ovo nije problem prava, ovo je problem politike. Ovo je problem politike, jer politika ne poštuje ni ustav, ni zakone. O tome se radi. A međunarodna zajednica od 2006. godine je odlučila da visoki predstavnik ne interveniše. No, iako je Zvizdić 10 mjeseci predsjedavajući u tehničkom mandatu, to ipak nije rekord. Rekord drži upravo SNSD-ov Nikola Špirić, koji je na čelu Vijeća ministara bio u periodu od 2006. do 2010. godine. I nakon isteka mandata, na poziciji predsjedavajućeg proveo je punih 16 mjeseci.